Brdovec je bio domaćin još jednog događaja. Organizacija Ritmokracija ugostila je naime regionalno prvenstvo mažoretkinja Hrvatskog udruženja Mažoret timova. Ovo je treći krug ove godine regionalnog natjecanja. Imali smo Sisak i Vodice i treći kvalifikacijski državno prvenstvo koje će biti u svibnju u Gorici. Da, ovo je regija Sjeverozapad, 7 timova se danas natječe za kvalifikacije i prva tri od ovih turnira idu na državno prvenstvo. Nakon jedne pauze, jer zadnji turniri su bili 10., 11. i 12. mjesec, bila je mala pauza, ovo su nove koreografije, novi ritam natjecanja, novi krug i osjeti se da su cure još malo, em su uzbuđene, em to su koreografije koje su friške, malo se vidi da ima i treme i ovo je razbijanje i treme i priprema za državno prvenstvo. Koreografije su dobre, u redu, cure su napravile što su mogle i kako su znale i sad je dalje borba za cijelu sezonu. Dva su gotova, ovo je treći, idu prva tri sa svakog regionalnog, to je 9 i kao 10 ide četvrti sa najvišom ocjenom sudačkom sa bilo kojeg turnira šta je. Tako da ovo je gotov ciklus i znamo zapravo, danas ćemo znat solo, duo, mini formacije u svim kategorijama koje ide na državno plus velike formacije koje idu direktno na državno. Kako je stanje u savezu, kako je stanje sa članicama, imali sve više mažoret timova? Pa, imali smo koronu koja nas je ne prepolovila, nego neke timove dovela skoro bila do raspada, ali vraćamo se od 21. do 22. 23. su timovi povećani, pojačani i evo kako su svi timovi, Ritmokracija narasla, tako su svi timovi brojčano narasli u odnosu na prošlu i pretprošlu godinu, ali savez je narastao za dva nova tima u ovoj godini. Znači sad je u savezu ima 23 tima koja će izići na državno prvenstvo u Velikoj Gorici. Kako smo svi kukali u koroni da su se rasturili svi sportovi i muški, tako i nama, sad se vidi da je to jedan prirast, jedan porast i to je jako optimistično i zapravo ulijeva jednu nadu, jer je svakako u većem broju timova, većoj konkurenciji diže se kvaliteta. A to je najvažnija stvar kad djecu odgajamo u današnje vrijeme, kad smo svi skloni populizmu i kad mame i tate samo rađaju prinčeve i princeze, mi probamo u društvu dobiti nešto, to je da su natjecatelji, da se bore, da rade. Ako bude najbolji, najuspješniji taj dan, taj nek bude pobjednik. Jučer je bio trening i sve je bilo super, ali danas je to napetost, natjecanje, konkurencija, onaj adrenalin, smokre ruke i tu i tam padne koji šta, to je normalno, ne? A negdje smo prošli, negdje nismo prošli, bilo bi dosadno da je uvijek jedan prvi. Već 10 godina sam u tome i uvijek ima i sreće, i ljutnje, i tuge, i suza radosnica, i svega. Ali mislim da najviše ono, kad znaš da si dobro otpleso i kad si sa svojim djevojkama ili kad se sve zagrlimo, to je ono najbolji osjećaj u životu. Naravno, čim ti padne štap, ono, ne možeš to odmah pokazat, a kad izađemo van iz borilišta, naravno da smo ljute same na sebe kad nismo zadovoljne, ali to je sve normalno. Na ovom natjecanju sudjelovao je velik broj klubova, poput Jelačički, mažoretkinja Dubrovčan, Belečkih mažoretkinja, mažoretkinja iz Budinšćine, Zelinske mažoretkinje i Halubajke iz Viškova. Danas je bilo jako dobro jer puno je bila grupa, bilo je lijepo, evo vidjela sam neke nove i poznala sam neke nove prijatelje. Jel vas je išlo danas? Kako je vaša koreografija bila dobra? Pa bila je dobra, naravno za malo padanja, ali ukupno nas išlo 52, pa smo morali sa dva busa, bilo je lijepo bez mama, moram iskreno reći. I tako. A tebi kako je bilo? Pa meni je bilo super, evo imala sam sad 4 koreografije, evo malo uz društvo to pleše, malo s prijateljima svojim i evo isto ponekad upoznam neke moje nove prijatelje na nekim natjecanjima. Danas mi je bilo jako lijepo, koreografije su bile isto jako lijepe, ali bilo je jako puno padanja. Jako zanimljivo i stvarno, malo sam imala tremu, ali to brzo otiđe. Bile zabavne, super je bile, timovi su super plesali. Danas mogu reći da je bilo jako lijepo. Stvarno predivne su bile koreografije, mi smo odradile svoje, bilo je stvarno jako lijepo, jako zabavno, jako smo se zabavile. Za ovo natjecanje smo se posebno potrudile, bilo je puno vježbe, puno rada da bi ostvarile što bolje rezultate. Nadamo se što višim mjestima, vidjet ćemo kako bude. Plesale smo mini seniorsku tradicionalni stil, veliku juniorsku
tradicionalni stil Barbie i evo sad su tura plesale mini seniorsku moderni štap. Bilo je super. Je bilo treme kad su ipak tu... Je, jako. Sjeti se pomalo. Da. Puno putujete, kao su danas očekivanja od svih vaših ovih nastupa? Sve najbolje, da, nadamo se najboljem. Bila je to prava priredba s otprilike 230 mažoretkinja i 88 koreografija.